Pozdrav svima! Evo ga, ovakva su vremena, ali naše pričonice i dalje ostaju. Zato smo ovoga puta za vas pripremili jednu božićnu priču, s obzirom da nam se bliži Božić. A priča se zove Jedna božićna noć. Bližio se Božić i mali jež bio je nestrpljiv. Nadjeveni kolačići i božićna torta, mljac, mljac, smiješio se. Kako dražesno, rekao je mali jež dok je otvarao jazavčevu svjetlucavu čestitku. Potom je pogledao svoj bor. Moje drvce nije dovoljno okićeno, a u kući nema božićnog ozračja, uzdisao je. Tada je začuo kucanje na vratima. Sretan Božić, poviče miš. Hvala ti, reče mali jež. Ali mišu, ne znam što mi je činiti. Moja kuća uopće nije prigodno okićena. Brzo ćemo to popraviti, smiješio se miš. Možemo načiniti češere svjetlucavim pomoću šljokica i skupiti božikovinu za kamen, reče miš dok su pješačili u šumu. Jao, zacvili mali jež. Božikovina ima više bodlji od mene. Kesteni, žirovi i velike kuglice bobica pjevali su zajedno dok su se vraćali kući. Zajedno su izrađivali ukrase, dok sve nije sjalo poput zvijezda. Wow, poviče mali jež. Tako je lijepo, reče miš. Ali sad moram ići, valja umotati darove. O ne, poviče mali jež. Darovi, zaboravio sam pripremiti darove za prijatelje. Mali jež je dugo razmišljao. Znam, mogao bih ovu knjigu dati jazavcu. Ispeći ću tortu od mrkve za zeca i naslikati sliku noći za lisicu. Tada je otapkao u šumu. Miševima će se svijetiti ove svjetlucave grančice, nasmiješio se. Mali jež je hodao i hodao. Šuma je postajala sve tamnija, a blistavi mjesec virkao je iznad drveća. Tada je začuo tihe korake, a onda tres. Joj, jauknula je lisica, sudarivši se s njim. Daj da ti pomognem. Brbljali su cijelim putem na povratku kući. Lisica je stavila darove oko drvca. Sve izgleda lijepo, reče ona, ali mali jež nije bio siguran u to. Još uvijek nešto nedostaje. Iznenada se začuje glasno kucanje na vratima. Pa uđe jazavac sa zecom i miševima. Naravno, zaskviči mali jež. To je ono što je nedostajalo. Svi moji prijatelji. Sretan Božić svima.